Usnula civilizacija 6, Sibirski cedar 6, Anastazija, prva knjiga, Vladimir Megre. Odlučio sam ponoviti ekspediciju po obu prema sjeveru, koristeći pritom samo brod za posebne rute. Natovario sam u brodsko spremište različitu robu, a dvoranu za kino uredio sam ispod trgovine. Trebalo je unajmiti novu radnu nagu. Iz svoje tvrtke ih nisam pozivao. 2 tjedna nakon odlaska iz Novosibirska, zaštitari su me izvijestili o tome da su oni prisluškivali razgovore o Zvonkome Cedru. I misle da među primljenim novacima ima, blago rečeno, čudnovatih ljudi. Neki su prihvatili ići čak i besplatno. Drugi su tražili velike svote za operaciju, zbog toga što ona nije bila ugovorena kao primarni posao. Najvažnijim sam smatrao ne sam cedar, nego tajnu pripravljanja ulja. I uopće je bilo zanimljivo doznati različite podatke, povezane s njime. Ne objašnjavajući nikome ništa, odlučio sam zaustaviti brod za posebne rute nedaleko od onoga mjesta, gdje se prošle godine bio susret sa starcima. Stigao sam do naselja na nevelikom čamcu. Kapetanu broda zapovjedio sam da nastavi dalje trgovačku rutu. Nadao sam se da ću uz pomoć mještana pronaći 2 starca. Privezavši čamac za kamen, namjeravao sam se uputiti do jedne od obližnjih malenih kuća, ali sam ugledao ženu samu kako stoji na kosini, pa sam joj prišao. Žena je bila odjevena u stari džemper, dugačku suknju i obuvena u duboke gumene kaljače, u kakvima hodaju u jesen i u proljeće mnogi stanovnici sjevernih zabačenih krajeva. Na glavi rubac bio je svezan tako da je u potpunosti prekrivao i čelo i vrat. Teško je bilo odrediti koliko ta žena ima godina. Pozdravio sam se sa njom i ispričao joj o 2 staraca sa kojima sam se susreo ovdje prošle godine. Sa tobom su, Vladimire, prošle godine razgovarali moj djed i pradeda, odgovorila je žena. Iznenadio sam se, glas joj je bio mlad, dikcija veoma jasna. Pomislio sam, vjerojatno smo se upoznali, čim me oslovljava po imenu. Odlučivši da i ja pređem na ti, upitao sam, kako se zoveš? Anastazija, odgovorila je žena. Samo, da bi se stiglo onamo, treba ići kroz tajgu 25 km. Da li te to dovodi u nepriliku? Podaleko je, svakako. A Zvonki Cedar, da li mi možeš pokazati? Mogu, ti sve o njemu znaš. Hoćeš li mi ispričati? Ispričat ću ono što znam, onda hajdemo. Putem je Anastazija pričala da njihova obitelj, njihov rod, iz pokoljenja u pokoljenje, živi u cedrovoj šumi, po riječima njenih predaka tisućama godina. S ljudima našega civiliziranog društva oni se veoma rijetko neposredno susreću. Do ovih susreta ne dolazi na mjestima njihova stalnog boravišta, nego onda kad on pristižu u sela, kao lovci ili mještani, kao da su došli iz drugih naseljenih mjesta. Sama Anastasija je bila u 2 grada, Tomsku i Moskvi. Samo na po 1 dan, čak nije ni noćila. Htjela je da vidi da li griješi u svojim predstavama o njihovom načinu života, tih gradskih ljudi. Prodajući jagode i suhe gljive, sakupila je novac za put. Neka seoska žena dala joj je svoju putovnicu. Anastazija ne prihvaća ideju djeda i pradjeda o tome da treba razdijeliti Zvonki i Cedar mnogim ljudima. Na pitanje, zašto, odgovorila je jer misli da će se njegovi komadići raspršiti kako među dobre, tako i među ljude što čine zlo. Najvjerojatnije će komadiće u većini dohvatiti pojedinci koji su negativni. U konačnici oni mogu donijeti više štete nego koristi. Najvažnije je, po njezinu mišljenju, potpomagati dobro i ljudima kroz koje dobro djeluje. Pomažući svima, nesrazmjer dobra i zla se neće promijeniti, ostat će kakvim je i bio, ili će se pogoršati.